Raskošna invazivna ribala više nije rijedak prizor u Jadranu. Ta tropska riba našim morem pliva od 2019. i nema namjeru otići. A kako je stigla do nas? Iz Crvenog mora došla je kroz Suezki kanal, a klimatske promjene, odnosno zagrijavanje Mediterana, omogućile su joj da preživi i ostane. Jadran možda jeste najhladniji i najsjeverniji dio Sredozemlja, ali i to se mijenja. Znanstvenici su prošlo ljeto upozorili na ubrzano zagrijavanje i zaslanjivanje dubokog Jadrana. Tako riba lav, koja se donedavno zadržavala u toplijim vodama južnog Jadrana, lani uočena sjevernije, u nacionalnom parku Kornati. Problem? Proždrljiva je, jede skoro sve, ribe, rakove, kozice, a domaće vrste je uopće ne prepoznaju kao prijetnju. I još gore, razmnožava se brzo. Jedna jedinka može ispustiti i do 2 milijuna jaja godišnje. Uz to ima i otrovne bodlje. Nije smrtonosan, ali ubod može biti neugodan. Da stvar bude gora, u Jadranu nema prirodnih neprijatelja. Dobra vijest, može se jesti i ukusna je. Zato joj prirodni neprijatelji moramo postati upravo mi. Invazivne vrste sve veća su prijetnja bioraznolikosti, ribarstvu i obalnim zajednicama. Hoće li promijeniti Jadran kakav danas poznajemo, ovisi samo o nama.